that's it. A weird, cruise, Johnny? Ovdje smo na kruzeru, sviđa nam se Dubrovnik i prvi put smo ovdje. Sviđaju nam se ljudi i sunčani dani. Nikad nisam vidio Dubrovnik bez ljudi, ali čuli smo kako je broj turista ograničen i mislim da je to dobra ideja. Sad je odlično. The choice of the city was basically somewhere we live in different places. Živimo u različitim gradovima, pa smo se odlučili zajedno naći negdje gdje je svima lako. On jako voli Game of Thrones. Definitivno sam očekivala ovu gužvu. Putovanje na Uskrs nikad nije jednostavno, uvijek je skupo s razlogom. Za sada je jako lijepo. Odabrao sam ovaj grad zbog vremena. Generalno je odlično. Nije prehladno, ni prevruće za vrijeme Uskrsa. Nadao sam se manje ljudi, ali realističan sam. Uskrs je, pa nisam iznenađen. Mislim da sam izabrala ovaj grad zbog vremena, a jednostavno je prelijep i plaže izgledaju divno. Još nisam bila na plaži, ali plivanje je na mojoj listi. Nisam očekivala niti ovu gužvu. Uvijek se nadam bit će manje ljudi, ali u redu je. We chose Dubrovnik because of the scenery. Odabrali smo Dubrovnik jer smo čuli koliko je prelijepo ovdje, a i nikad nismo bili. Drago nam je da smo došli, uživamo, hrana je jako ukusna. Očekivala sam manje ljudi, ali gužva je za nas u redu. Volimo ljude. Well, it's fantastic. Fantastičan je srednjovjekovni grad, apsolutno ostavlja bez daha. Zidine pogotovo, nikad prije nismo bili ovdje, dolazimo iz Londona gdje je život užurban, svi su u poslu. Ovdje je gužvovito, ali na trenutke je u redu. Tu smo jer je to dio našeg putovanja kruzerom, dio itinerara i stanje u Dubrovniku. Jako smo sretni što smo tu. Što imamo tu šansu biti u Dubrovniku jer sam veliki fan Game of Thronesa. Očekivala sam manje ljudi jer pandemija još uvijek postoji, ali nadamo se da se nećemo ovdje zaraziti. Ali za ovo stvarno vrijedi riskirati. Jednom u životu dobijete šansu doći i ovo vidjeti.